zagazim ovaj, bio jako, jako tanak led, te sam propao. Te sam, znači, propao, evo, i dokazao. Ali evo, jutro se stvari mijenjaju, tokom noći jako, jako niska temperatura. Nešto prije 6 časova izjutra, na 1600 metara, minus 5 stepeni. Umjerenim do jakim vjetrom, na vrhu Arijena, olujno jak vjetar na samom vrhu, zavisi kako se, kako vi stojite ovaj, jer gore vjetar mijenja smjer, zavisi na kojoj poziciji se nalazite. Znači ovim dijelom trebaju da reze, kompletno na zelo mogu da koriste reze ovdje, ovom putu ka crkvicama i dolje ka, ka vrbanju. Dijelom puta se kompletno je zaletila, neka miki vrijeme, to. Sva sreća što sam ja na vrijeme očistio ovaj snijeg, tako da je, da je ovaj prilaz kući čist, ne mora se gazi u snijeg ni po ledu. Ajde bacim oko na termometar, mada je sad termometar na sunce, ovaj tu malo laže temperatura, grije se na sunčeve zrake malo.